Poštovani gledatelji, pratite još jednu omišku kroniku, evo što vam donosimo. Zimski dani su nam pred samim vratima, odjeća, obuća, pokrivači, konzervirana hrana te higijenske potrepštine i više su nego dobrodošle u nedavno otvoren Caritas u gradu Omišu. Podršku i pomoć te tople obroke djelatnici s ljubavlju pružaju korisnicima. Projekt Ruksak pun kulture je jedinstveni kulturno-edukativni program na državnoj razini koji su zajedno pokrenuli Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i Ministarstvo znanosti. U sklopu projekta održana likovna radionica u osnovnoj školi Josipa Pupačića. Caritas Splitsko-makarske nadbiskupije otvorio je novo blagovalište već 7. ožujka u Omišu na adresi Obala Gusara 6. U cilju prevencije i suzbijanja siromaštva te proširenja karikativne djelatnosti na grad Omiš i okolicu. O trenutnom stanju podružnice Caritas Omišu kazala nam je voditeljica Ureda za socijalnu službu Caritas Splitsko-makarske nadbiskupije. Trenutačno svaki dan imamo 30 korisnika koji dolaze po topli obrok, uz to imamo i dostavu korisnicima koji se nalaze u Omiškom zaleđu. Broj se svakodnevno povećava, tako da još uvijek ne možemo točan broj reći. U blagovolištu u Omišu dijelimo topli obrok. Uz topli obrok nastojimo osigurati i donacije prehrambenih artikala koji prikupimo na području od Splita do Omiša. To su razna trgovački lanci, pekarnice s kojima surađujemo i na koji način dijelimo korisnicima njihove artikle. Pa najviše je pomoć potreba umirovljenicima, znači u dobi od ne znam, nekih 60 godina pa nadalje, da to su ljudi koji nemaju primanja ili koji imaju jako mala primanja koja su njesto nedostatna za život općenito. Brojka korisnika nažalost se povećava. Najveći problem zašto ljudi kojima je pomoć potrebna ne traže pomoć zapravo je njihovo dostojanstvo. Pa općenito primjećujemo na području cijele Splitsko-makarske nadbiskupije da nam se mijenja struktura korisnika, ne toliko možda porast u smislu da su sad to nekakve ekskluzivne brojke koje rastu, nego se jednostavno mijenja jedna korisnička skupina. Nekako socioekonomsko siromaštvo iščezava, a javlja se u biti siromaštvo praćeno nekakvim mentalnim poteškoćama, socijalnom isključenošću, starije osobe koje su najčešće osamljene. Primijetili smo recimo da nam se struktura korisnika dosta promijenila i da je jako puno umirovljenika sa malim primanjima, što recimo prije nije bio slučaj. Uvijek volim naglasiti da je nekako ljude spasilo ovo što mogu prikupiti boce, pa ih je malo spasilo ovo što mogu na nekakve minimalne načine sudjelovati u sezoni, u smislu da neko kogod može raditi uspije nekako naći nekakav posao u sezoni. Međutim, imamo jednu skupinu korisnika, to su korisnici s mentalnim poteškoćama koji na neki način funkcioniraju, ali jednostavno nisu dovoljno samostalni da bi samostalno živjeli, zarađivali i funkcionirali neovisno o društvu. Svakodnevne potrepštine, kako higijenske, tako i prehrambrene, uvijek su dobrodošle. Najpotrebnija je higijena i konzervirane stvari. Znači, da su to naresci, paštete ili samo općenito konzerva. Što se tiče Omiša, kolega je tu od 11 do 1 otprilike sat, tako da mogu svakodnevno tu donijeti, a inače imamo podružnicu u Splitu, Zrinsko-Frankopanska 43, u vremenu od 7 do 3 mogu u bilo koje vrijeme donijeti. Ja sam bio da u Splitu trenutno imamo 131 obitelj sa 558 djece kojima pomažemo. Nedavno smo otvorili renovirane prostorije dječje Caritasa gdje smo odlučili osim materijalne pomoći od pelena, ovih opreme za djecu, svih ostalih higijenskih potrepština koje su bitne za majke i djecu. Odlučili smo se otvoriti jedan prostor za igru i jedan prostor za učenje jer smo shvatili da se u biti taj začarani lanac siromaštva ne može prekiniti samo materijalnom pomoći, nego sa tom djecom treba raditi i s njima i učiti i pružati im podršku i nekako ih pratiti kroz njihovo odrastanje u raznim segmentima njihovog života. Najvažnija stavka je osvijestiti ljude da makar donacijom pripomognu onima kojima je zaista pomoć potrebna.
Projekt Ruksak pun kulture jedinstveni je kulturno-edukativni program na državnoj razini, koji su zajedno pokrenuli Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta kao dopunski program potpore kurikulumu u vrtićima, osnovnim i srednjim školama. U osnovnoj školi Josipa Pupačića u gradu Omišu provedena je likovna radionica u sklopu programa u kojoj je sudjelovalo čak 30 učenika. Znači, danas u našoj školi se održava radionica A u Zlato u okviru programa Ruksak kulture koji provodi udruga URA. Zatim kroz kulturno edukativne programe radionica A u Zlato će se učenici u 7. i 8. razreda osnovne škole upoznati na zanimljiv interaktivni način i prezentirat će se 4 umjetničke tradicijske zanata. To je znači zlatari, staklari, postolari i vezilje. A cilj je znači upoznavanje mladih sa pojmom nematerijalne kulturne baštine te tradicijskim obrtima. Pa bili su jako oduševljeni, znači morali smo imati u okviru jednog razreda i popunila se jako brzo, znači zainteresiranost je iznenađujuće velika. Ove godine naš program je usmjeren ka predstavljanju tradicijskih zanata, u stvari nematerijalne kulturne baštine. Tako da će djeca imati priliku u jednom prvom interaktivnom dijelu radionice upoznati se sa 4 tradicijska zanata, a kasnije u praktičnom dijelu kroz radionice pozlate upoznati se sa zlatarstvom, odnosno pozlatom, kao dijelom u stvari i restauratorskog postupka, jer se ova radionica održava i sa suradnju s kolegama iz Hrvatskog restauratorskog društva, koje su strukovna udruga restauratora u Republici Hrvatskoj, koji su ovdje u ovom segmentu sudjeluju. Pa evo, radionice nastojimo da bude što više interaktivna, to je ono što smo u stvari primijetili, da djeca naravno i vole i odaziv je bolji. Ministarstvo kulture odabire škole u kojima provodimo programe. U svim školama smo jako dobro došli. Djeca su koncentrirana, zainteresirana, odaziv je jako dobar, prijavljuju škole, nakon toga imamo i povratne ankete, uvijek su, kažem, pozitivne, to nam je posebno drago čuti i te škole uvijek ponovno prijavljaju. Tako da zadovoljni smo jako i mislim da su i djeca zadovoljna. U programu Ruksak pun kulture ukupno je sudjelovalo 6643 djece i učenika, odnosno program je obuhvatio 2049 djece iz dječjih vrtića i 3934 učenika iz osnovnih škola te 660 učenika srednjih škola. Evo, današnja radionica biti će radionica pozlate, znači govorit ćemo više o tradicijskom obrtu pozlatarstva, gdje će djeca imati priliku raditi što na tradicionalni, što na novi način pozlatu, na okvirima koji smo im posebno pripremili. Bit će podijeljena u dva dijela, jer se neki isto slojevi moraju posušiti da bi se krenulo sa nanošenjem zlatnih listića i onda se koristi zapravo jedno posebno ljepilo koje ostaje, ajmo reći, ljepljivo i listić se zapravo nanosi, malo se pritisne i tako se u biti napravi jedan zlatni okvir. Da, znači dobili su prvo nekakvi zaštitni papir, jer svi ove materijale koje koristimo zapravo ne idu sa odjeće dole ako se zaprljaju. Dobili su jednu anketu koju ispunjavaju, to je čisto radi nas, evo da vidimo koliko su upućeni općenito za tradicijske obrte. I dobili su naravno okvir sa našim logom, mogu oni kasnije i to izvaditi i staviti neku svoju sliku. Dobili su kistove, dobili su ljepilo, dobili su jednu podlogu crvenu koja se prije nanaša i naravno zlatne listuće. I vaticu s kojom će kasnije malo pritisnuti sam taj listić. Pa evo, ja mislim da je dosta, da kreativnost neku ipak se izrazi kroz to, znači svaki okvir je različit, ja uvijek kažem, rekao, ne mora biti cijeli zlatan, možete jednu stranicu samo pozlatiti, možete nekakve komadiće staviti zlatne, tako da što se tiče toga mislim da se kreativnost promiče. A također promiče se i da važnost samog kulturne baštine i onoga što mi imamo, da mi isto postoje neki ljudi koji to moraju i popraviti, znači konzervatori, restauratori, i zapravo pozlatarstvo je unutar naše struke jedan samo mali segment s kojim se oni danas upoznaju. Tako da mislim da im je od svake važnosti da im bude onako zanimljivo. Neki imaju istrpljenja, vide da li bi se možda s nekim takvim sitničavim poslom mogli baviti, a neki odmah odustanu, kažu nemamo kao živaca više za to, previše to leti, previše se lijepi, ali uglavnom mislim da dobiju nekakvo iskustvo svakako. Provođenje programa željela se omogućiti dostupnost, približavanje umjetnosti i kulture djeci i mladima, poduprijeti razvijanje njihove estetske kulture, općenito senzibilizirati djecu i mlade za područje umjetnosti i kulture. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne omiške kronike. Vidimo se opet za 2 tjedna. Lijep pozdrav!